Predraga braćo i sestre, hvala vam na prilici da nastavimo naše gledanje na dar koji nam je Bog dao u svetom Ignaciju, a kao slogan neka nam služe i danas iste one riječi Gospodinove: dođite k meni, učite se od mene i naći ćete spokoj dušama vašim. Danas posebnom radošću u ime svih vas pozdravljam fra Antonija koji je ovdje među nama. Podsjeća nas kako je sveti Ignacije već za vrijeme onoga procesa obraćenja izravno razmišljao o svetom Franji. To mu je bio uzor. Ako je mogao sveti Franjo, bi li ja mogao? I zapravo je njihov život vrlo sličan. Bogataši iz ugledne obitelji onda postavljaju sve da budu po svema Kristovi. U našemu razmatranju o životu Ignacija Lojolskog želimo zastati na onome drugome dijelu. Promatramo kako je sveti Ignacije pomagač dušama i vitez Krista kralja. U zaključku ovoga mjeseca srpnja, mjeseca predragocjene krvi Kristove, spremamo se zajedno za proslavu u gradu. Biće ovdje u ovoj crkvi svetoga Ignacija u četvrtak 31. srpnja u 18 sati s našim biskupom Rokom. Pozovite sve. Zna ovaj grad svetoga Ignacija. Evo ga, ovdje na srednjoj slici na oltaru prikazan, sav okrenut i privučen imenom Gospodnjim, svetim imenom Isusovim. I on želi kontinente ovoga svijeta, prikazane u liku žena, privući tom imenu otkupitelja i spasitelja. Znamo kako je Petar apostol u ime cijele crkve ispovjedio pred Isusom: ti si Mesija, ti si Krist. Danas se posebno sjećamo kako Marta, velika žena, vjeruje na istoj razini sa svetim Petrom. Ti si Krist, ti si onaj kome se nadamo, koga čekamo. Ti donosiš uskrsnuće. I sveti Ignacije upoznao je i iskusio da je Krist kralj. Slika s vaše desne strane na oltaru putokaz je za naš današnji drugi dio razmatranja. Slika nam pokazuje kako sveti Ignacije nije, da tako kažem, samo svagdanje pobožne duše vodio Bogu preko svojih duhovnih vježbi, nego je i Franju Borgiju, potkralja Katalonije, baš kroz duhovno vježbanje doveo do toga da otkrije ono zvanje kojim ga Bog zove. Za današnji naš pogled na svetoga Ignacija sasvim konkretno u središtu stoji ova kruna, zlatna kruna, dolje lijevo, odložena na pladnju. Želimo promatrati svetoga Ignacija, kako rekao, on je duhovni vođa, sluga Krista kralja. Nakon što smo jučer gledali na veliku pustolovinu Ignacijeva kršćanskog obraćenja, pokušavamo ići korak dalje. I zato nam je ova kruna misao vodilja. Prisjetili smo se jučer kako je sveti Ignacije punih 11 mjeseci proveo u radikalnoj askezi i molitvi, da onda napokon ostvarila se njegova žežnja. Preko Venecije, Rima, Cipra uspijeva doći u svetu zemlju. Koliko je bilo korijenito i doslovno njegovo predanje Božjoj volji, njegovo novo viteštvo, vidi se u tome što prije nego će se ukrcati na putničku lađu, on namjerno i posljednje novčiće koje je imao ostavlja zato da se
posve preda u ruke Božje, samo na duše gleda. Nažalost, u svetoj zemlji, evo, nije pravno mogao ostati. 5-6 mjeseci napornog putovanja, a samo mjesec dana u svetoj zemlji. Međutim, sigurnost kako dalje, što sada? Ignaciju daje pogled na mjesto odakle je Gospodin Isus slavno uzašao na nebo. I Ignacije se prema tom nadahnuću vraća u domovinu, shvaćajući što mu je osnovni alat da bude istinski na pomoć dušama, a to je školovanje, ustrajno, temeljito. Premda je sam već u Isusovim godinama, evo, prešao je 30, Ignacije vrlo ponestan, strpljivo, kreće s gimnazijalcima od početka. Bilo je odlično prije, dobro se snalaziti s mačem, svladavati protivnike. Hajde sad u gramatiku, logiku, klasične jezike. Bio je prije Ignacije vrstan u diplomatskim pregovorima, u vlastitoj onda žestokoj pokori, pretjeranom postu i odricanju. A sada Ignacije kreće naporan, postupan studij filozofije. Barcelona, Alcalá, čuvena Salamanka, jedno od najstarijih sveučilišta na cijelom svijetu. Napokon će u Pariz na produžen studij teologije. Divno je bilo Ignaciju primiti mistično svjetlo o tajnama vjere, doživjeti prisutnost Isusovu u svetoj hostiji, osjetiti sve bogatstvo presvetoga trojstva na jednostavan način, kao 3 tipke na klavijaturi. Ali sada Ignaciju treba teologija, zato da upozna znanje crkve, da može govoriti obrazloženo o onome što je primio i da onda to doista može prenijeti dušama. Sveti Ignacije, ono što je u vrijeme vlastitoga obraćanja započeo, nastavlja i sada kada je krenuo, tako reći, od prvoga razreda. On sam redovito moli, posvećuje vrijeme meditaciji i onda nudi onima koji traže Boga duhovno vodstvo. Međutim, to je za Ignacija ujedno teška kušnja. Ukupno 9 puta. Morat će se Ignacije pred crkvenim sudom opravdavati i odgovarati nije li kakav heretik, protestant, iluminat. Kako on bez teološke diplome može poučavati o vjeri, o duhovnome životu? Zapravo to suđenje opet jedan je od razloga da je mijenjao mjesto školovanja. A još gore, prijatelji su ga napustili. Zanimljivo, samo žene koje su bile zainteresirane za duhovni život, koje su imale povjerenja u njega, nisu odustale. Sveti Ignacije uvijek, to je bilo važno, na sudu je bio oslobođen od svih optužbi. On je htio da pravna stvar bude jasna i poštena, ali također prihvatio je sud da treba najprije primiti svećenički red. Onda će moći doista u dubini pomagati dušama. Kako je to Ignacije pomagao dušama? Ono što je sam doživio kao Božji odgoj, on bilježi puta u čuvenu knjižicu duhovnih vježbi. Počeo je tamo, 1522. godinu dana nakon njegovog obraćenja. Ima 31 godinu života.
U mjesecima svoga duhovnog vježbanja skicira tu knjižicu, a onda marljivo dotjeruje, popravlja, mijenja, dodaje, na temelju iskustva. Pune 24 godine, sve do svoje 55. godine života, onda će duhovne vježbe službeno biti odobrene, objavljene 1548. nakon što je već uspostavljen novi red. Duhovne vježbe davao je Ignacije, na primjer, vatrenom mladiću, športskom prvaku, Franji Ksaverskom. Duhovne vježbe davao je Petru Faberu, koji je već bio zaređeni svećenik, vrlo duhovan čovjek. To je metoda koju Ignacije nudi ljudima da upoznaju Krista kralja onako kako ga je on sam upoznao. Poznat je njegov primjer, prijedlog za meditaciju. Kako biste se osjećali? Koja bi to bila čast, zanos, ako me neki priznat, pošten, zemaljski vladar pozove da radim za njega i da mi onda on sam iskreno nudi prijateljstvo, zajedništvo. A kako ćeš nek odgovoriti ako te sam Isus, nebeski, božanski kralj, pozove da budeš s njime, jer on je kralj neba i zemlje. Prima te u muci kroz koju prolaziš, jer je on prošao. Prima te u onoj nezaustavljivoj bujici uskrsne radosti, želi biti tvoj. To je središte duhovnih vježbi. Poznata je to knjižica. Ignacije nudi do 140 molitvenih ura. Počinje od otkrivanja da nas je Bog stvorio na svoju slavu. Nastavlja s onim dubinskim ispitom savjesti. Cijeli svoj život pregledat ću, ali to čini pred raspetim Isusom, otkupiteljem, jer grijezi su za nas uvijek preteški, uvijek su jači od nas. Evo, to je takozvani prvi tjedan u duhovnim vježbama. Ignacije zatim dušu vodi u razmatranje Isusova života, sve od časa utjelovljenja, kad je anđeo Gospodnji navijestio Mariji. To je onda drugi tjedan vježbanja. Sav treći tjedan posvećen je razmatranju muke Gospodinove, jer u tome je središte našega spasenja. Završni četvrti tjedan vježbanja usmjerava dušu na uskrsnuće, pa to je najdublja tajna Kristova života, to je razlog naše vjere i nade. Sveti Ignacije je uz puno truda dovršio studije zajedno sa svojim prijateljima i onda nalazi spokoj u duši svojoj. Dočekuje čas ređenja 1537. godina. Ali onda iz one ljubavi koja je ispunjena strahopoštovanjem, iz njegova strahopoštovanja koje je rođeno ljubavlju, sam će se cijelu jednu godinu osobno, duhovno pripravljati za služenje prve svete mise. Biće to onda na Božić, iduće godine 1538. u rimskoj bazilici Svete Marije Velike, gdje se čuvaju relikvije betlehemskih jaslica. Predragi u Kristu, ova duga, temeljita, Ignacijeva priprava, najbolji nam je poziv da se mi, evo sada, što dublje damo ući u tu tajnu Isusove žrtve,
koju na oltaru slavimo. Amen.